Nova austrijska vlada predložila je zakon o smanjenju dječjih doplataka za djecu EU stranaca koja ne žive u Austriji, a koja je trenutno u postupku u austrijskom parlamentu. Plan je smanjiti visinu dječjih doplataka koje primaju djeca gostujućih radnika čije obitelji ne žive u Austriji, te ih prilagoditi standardu zemalja u kojima žive. Riječ je o radnicima koji u Austriju imaju prijavljen stalni boravak i plaćaju sve poreze i davanja kao i Austrijanci. Visina dječjih doplataka za strance prilagodila bi se životnim uvjetima i standardu zemalja iz kojih gostujući radnici dolaze. Slične su tendencije vlade u Njemačkoj, Nizozemskoj i Velikoj Britaniji. Postoji jedan plan austrijske vlade koji je okrenut štednji sredstava iz državnog proračuna, a odnosi se na plaćanje doplataka za djecu radnika iz drugih država u Austriji. Prvenstveno su tim planom pogođeni radnici iz Hrvatske, ali isto tako i Slovenije, Mađarske, Češke i Slovačke. Rekao nam je to u Strasburu europarlamentarac Ivica Tolić i još dodao. On je u načelu diskriminacijski jer u neravnopravan položaj dovodi radnike koji su legalno u Austriji, koji u Austriji plaćaju sva sredstva u državne agencije i koji imaju pravo očekivati da su ravnopravni sa svim drugim radnicima koji su u Austriji, koji kao jednako kao i oni ostvaruju svoja prava. Ja se nadam da će doći do korekcije, da se odustane od takvih mjera. Potaknuta tendencijama u Austriji, Njemačkoj, Nizozemskoj i još nekim državama članicama o smanjenju dječjih doplataka za djecu stranaca diljem Europske unije, zastupnica u Europskom parlamentu Dubravka Šuica pozvala je komisiju na očitovanje oko ove diskriminatorne mjere za građane EU. Različito tretiranje dječjeg doplataka za djecu domaćeg i stranog stanovništva nije u skladu sa načelima temeljnih vrijednosti na kojima je Unija izgrađena i koje dijele države članice, a koje prvenstveno uključuju načelo mobilnosti. Stoga apeliram na komisiju da djeluje po pitanju ovakvih diskriminatornih mjera kako bi djeca svih građana unutar Europske unije uživala ista prava. Stvaranje građana prvog i drugog reda je u suprotnosti sa vrijednostima na kojima smo Uniju izgradili i na kojima Unija počiva, poručila je Šuica. Zastupnika Tolića pitamo na kraju, trebaju li hrvatske vlasti nešto poduzeti po ovom pitanju? Ja vjerujem da će hrvatska vlada jednako tako zatražiti, ako već nije iste te mjere, da će zatražiti da naši radnici budu ravnopravni sa radnicima koji dolaze iz Austrije ili iz nekih drugih europskih zemalja. Inače, donošenje ovakvog zakona najviše bi štetilo građanima koji dolaze iz zemalja jugoistočne Europe, a koji upravo čine najveći dio stranog stanovništva u Austriji. Pretpostavlja se da je u slučaju Hrvatske riječ od oko 3000 djece. Nova austrijska vlada predložila je zakon o smanjenju dječjih doplataka za djecu EU stranaca koja ne žive u Austriji, a koja je trenutno u postupku u austrijskom parlamentu. Plan je smanjiti visinu dječjih doplataka koje primaju djeca gostujućih radnika čije obitelji ne žive u Austriji, te ih prilagoditi standardu zemalja u kojima žive. Riječ je o radnicima koji u Austriju imaju prijavljen stalni boravak i plaćaju sve poreze i davanja kao i Austrijanci. Visina dječjih doplataka za strance prilagodila bi se životnim uvjetima i standardu zemalja iz kojih gostujući radnici dolaze. Slične su tendencije vlade u Njemačkoj, Nizozemskoj i Velikoj Britaniji. Postoji jedan plan austrijske vlade koji je okrenut štednji sredstava iz državnog proračuna, a odnosi se na plaćanje doplataka za djecu radnika iz drugih država u Austriji. Prvenstveno su tim planom pogođeni radnici iz Hrvatske, ali isto tako i Slovenije, Mađarske, Češke i Slovačke. Rekao nam je to u Strasburu europarlamentarac Ivica Tolić i još dodao. On je u načelu diskriminacijski jer u neravnopravan položaj dovodi radnike koji su legalno u Austriji, koji u Austriji plaćaju sva sredstva u državne agencije i koji imaju pravo očekivati da su ravnopravni sa svim drugim radnicima koji su u Austriji, koji kao jednako kao i oni ostvaruju svoja prava. Ja se nadam da će doći do korekcije, da se odustane od takvih mjera. Potaknuta tendencijama u Austriji, Njemačkoj, Nizozemskoj i još nekim državama članicama o smanjenju dječjih doplataka za djecu stranaca diljem Europske unije, zastupnica u Europskom parlamentu Dubravka Šuica pozvala je komisiju na očitovanje oko ove diskriminatorne mjere za građane EU.
Različito tretiranje dječjeg doplataka za djecu domaćeg i stranog stanovništva nije u skladu sa načelima temeljnih vrijednosti na kojima je Unija izgrađena i koje dijele države članice, a koje prvenstveno uključuju načelo mobilnosti. Stoga apeliram na komisiju da djeluje po pitanju ovakvih diskriminatornih mjera kako bi djeca svih građana unutar Europske unije uživala ista prava. Stvaranje građana prvog i drugog reda je u suprotnosti sa vrijednostima na kojima smo Uniju izgradili i na kojima Unija počiva, poručila je Šuica. Zastupnika Tolića pitamo na kraju, trebaju li hrvatske vlasti nešto poduzeti po ovom pitanju? Ja vjerujem da će hrvatska vlada jednako tako zatražiti, ako već nije iste te mjere, da će zatražiti da naši radnici budu ravnopravni sa radnicima koji dolaze iz Austrije ili iz nekih drugih europskih zemalja. Inače, donošenje ovakvog zakona najviše bi štetilo građanima koji dolaze iz zemalja jugoistočne Europe, a koji upravo čine najveći dio stranog stanovništva u Austriji. Pretpostavlja se da je u slučaju Hrvatske riječ od oko 3000 djece.